Još u rujnu 2022. gradonačelnik Mato Franković potpisao je ugovor o izradi novog generalnog urbanističkog plana. Tad je rečeno kako bi grad kroz 2 godine trebao dobiti nove prostorno-planske dokumente. Ujedno je potpisan ugovor i za izradu prostornog plana uređenja. Vjerujem da ćemo u zadanim rokovima, okvirno u 2 godine, dobiti konačni dokument koji će odražavati s jedne strane skladnost, a s druge strane poštivanje kulturno-spomeničke baštine grada Dubrovnika, a s treće strane razvoj. Dakle, radeći na ciljevima ovog plana, razvoj je itekako bitan, osiguravanje novih zona stambenog življenja izvan GUP-a, odnosno unutar PPU-a, dakle zona prema gornjim selima, zona na dosad nerazvijenim područjima, gdje smo sigurni da u budućnosti brojni mladi ljudi, zahvaljujući izgradnji nove infrastrukture, dakle prije svega ceste od mosta doktora Franje Tuđmana prema Pobrežju, pa i dalje cestovne infrastrukture koja se planira, da zapravo te nove zone mogu postati nove zone življenja. Danas nešto više od godinu dana od potpisivanja rok se produljio. Otprilike za nekih godinu i pol dana bi trebali imati konačan nacrt GUP-a, javna savjetovanja odrađena i tako dalje. To je proces koji je vrlo kompleksan, sveobuhvatan, ne rade se samo izmjene GUP-a, rade se izmjene i PPU-a. Dakle, uistinu veliki posao pred našim izrađivačima, oni ga vrlo savjesno rade. Ja vjerujem u pozitivan ishod i odnosno skoro prezentiranje prvih nacrta i PPU-a i GUP-a, što će naravno biti podastrijeto javnosti. A nakon što bude predstavljeno javnosti, Franković se nada kako će dokumenti službeno biti usvojen. Gradonačelnik tvrdi kako će novi GUP donijeti niz promjena. Sigurno da će se uvesti određene restrikcije po pitanju prije svega određene buffer zone, visine gradnja, određene zone koje su bile građevinske će postati zelene, kako je to tako i rečeno, putem konzervatorske podloge koja je izrađena za potrebu izrade samog GUP-a. Međutim, ono što je ključno u zonama PPU-a, dakle to su zone od Pobrežja prema gornjim selima, prema Orašcu, Trstenome, tu ćemo omogućiti razvijanje novih stambenih zona življenja, jer mislim da je upravo to područje gdje se grad treba širiti. Zanimljivo je kako se najavljuje restriktivan dokument, a pojedinci godinama ukazuju na prekomjernu izgradnju na području cijelog grada. Podsjetimo kako dozvole izdaje upravo gradska uprava. Izmjene to jest izradu nove dokumentacije radi tvrtka Urbanistika. Na potpisivanju ugovora direktorica te tvrtke istaknula je kako su iskusni te da će nastojati slušati sve želje i pažljivo pratiti bilo ljudi koji ovdje žive. Ovdje sva ta osjetljivost prostora još kudikamo značajnija i veća i zato ćemo nastojati ne samo kroz ove sveobuhvatne ciljeve i programska polazišta dati stručne odgovore na sve te zadatke, nego nastojati u suradnji s nositeljem izrade i kroz neku participaciju i javnosti i stručne javnosti već tijekom izrade plana, ne čekajući javnu raspravu, dobiti povratne informacije što zapravo ljudi na području grada Dubrovnika, ali ovi planovi se rade za vas, prvenstveno žele, koje su im potrebe i sasvim sam sigurna da će ovaj proces biti participativan, možda više nego svi prethodni. Za izradu PPU-a i GUP-a iz gradske blagajne će se izdvojiti oko 170.000 eura.